Dragi prijatelji, Podravke i Podravci, dobrodošli. Hvala vam na podršci i u ritmu i taktovima ove pjesme. Stvari mogu biti još samo bolje. Ja kažem da, stvari mogu biti još samo bolje. Idemo do pobjede! Kada sam prije nekoliko tjedana ili 2 tjedna rekao riječima koje možda nisu svi ovdje razumjeli da od ljudi molim, tražim, želim bokun vjere i povjerenja, to je riječ koja znači komadić, zalogaj, to se u Dalmaciji tako govori. Međutim, dobio sam, Boga mi sam dobio slijed iz Masterchefa. E sad, i na tome još jednom od srca i iz glave koja mora biti hladna i srca koje mora biti vruće u ovakvoj situaciji, puno hvala. Međutim, ja sam svjestan da to nije sve moje. S tim treba oprezno. To je poruka trenutka, osmijeh, treptaj trenutka u kojem su ljudi odlučili tako. Zašto su odlučili tako, to je uvijek najveći misterij. Zašto su mi dali toliko povjerenja, zašto je toliki broj ljudi glasao za mene, a ne za protukandidate kojima mogu s manje ili više uvjerenosti čestitati na rezultatima, nekima da, nekima ne. Da budemo potpuno iskreni. Ja znam da to cijelo jelo ne pripada meni. Bilo bi ga inače sebično uzeti cijelog sebi, ali iz ovog treba izvući neke zaključke. Zašto su ljudi glasali i zašto nisu glasali? Vrlo važno. Jer posao, dužnost i poziv predsjednika Republike Hrvatske se ne izražava ciframa, decimalama, brojkama, novcem. Nema tu novaca, nema tu vlasti, nema tu sile, nema tu mogućnosti utjecaja, kupovine, svega onoga što je ljudima koji me ne vole i napadaju drago i koji nas svojim koruptivnim načinom života ne prestaju oduševljavati. Teško mi je naći neku drugu riječ. Mene oni oduševljavaju. Dakle, to je iz dana u dan neka nova kreacija, neki novi trik, neka nova predstava, neki novi scenarij i ljudima je očito toga dosta. Dosta im je i žele predstavnika i predstavnike koji će to držati pod kontrolom, ne ratovati protiv toga, ne ulaziti svakodnevno u cijeli niz, u sukcesiju i procesiju sukoba, nego naprosto kada je problem negdje, bilo taktički, bilo strateški problem, ukazati na to i jasno, kao hrvatski jasnogovornik reći, ljudi, to ne valja. To nije u hrvatskom interesu, to nas slabi. Uz slabe, život je okrutan, uz slabe političke organizme, ne govorim ovdje o biologiji i o ljudskom biću, uz slabe političke organizme niko ne želi biti i svi ih oportunistički iskorištavaju. Mi želimo biti jaka zemlja, zemlja otporna, zemlja koja je osuđena na uspjeh zato što ga traži, zato što se ne predaje. A vrijeme i okolnosti u kojima danas živimo se ne mogu razlikovati više od onih prije 12-13 godina kada smo mi, ja, vi, tadašnja moja stranka izabrana od hrvatskih ljudi sa 960.000 glasova u 11. mjesecu 2011. da vodi hrvatsku vladu. Tada je bilo jedno vrijeme. Razdoblje ekonomske i financijske krize, raspada financijskih tržišta, pada cijena nekretnina, opće besposlice u tom vremenu i nesigurnosti. Prošlo je 13 godina. Svijet je nesigurniji nego što je ikad bio. Predstavnici, manje ili više demokratski izabrani, najmoćnijih sila na svijetu, tu mislim na Ameriku, prije svega našu saveznicu, i na Rusiju koja nije naša saveznica, i neće nikada očito ni biti i ne treba biti, oni ne razgovaraju. Zašto sam ovdje odlučio to reći u Koprivnici ili u Zagrebu, sasvim svejedno? Zato što to nije bilo nikada tako. Zato što ni u vrijeme najveće mržnje, ideološke podjele, komunizma, na koji se gledalo kao na najveću moguću opasnost i prijetnju na zapadu, a danas te ideološke razlike nema. Ona je puno više interesna, nije ideološka. Ne izlazi iz želuca i srca, ne izlazi iz imaginarija. Tada se razgovaralo. Kennedy, Hruščov, danas kontakta nema. Dakle, mržnja naspram protivnika, trolanje, hejtanje, kultura isključivanja, to nas je sve obuzelo. I naša strana je tu jasna. Mi smo zapadna civilizacija,
Mi smo i obala, i slavenska obala, i hrvatska obala, mi smo i gruntovčani. Usput budi rečeno, kad već spominjem gruntovčane, koji su nezaobilazna tema, je dio naše kulturne baštine koju bi trebalo zaštititi u UNESCO kao nematerijalnu baštinu, jer je nama strahovito bitna. Dakle, onog trena kada u svom životu, radu i poimanju svog svijeta izgubite ono malo ljudskog što je imao Draž Katalenić Dudek, onda više niste čovjek. Onda više niste čovjek. Dakle, niko ne želi u krajnjoj bilanci biti Dudek, ali ovoga puta ono ljudsko i ispravno u Dudeku pobjedilo je sve Grabariće i sve Ožbolte, neka se ne ljude, većinom časni nositelji tih prezimena, Presvetle, Tetece, Cinobere. Dakle, ono ljudsko, ono malo duše što čovjeka čini čovjekom, čovjekom dobrim, čovjekom kritičnim, čovjekom ljubopitnim, znatiželjnim prema stvarima koje se u njega događaju, i to je u ovom nedjeljnom raspletu, ali ipak prvom laufu, odnijelo pobjedu. Moramo biti u svijetu u kojem danas živimo, u kojem smo bačeni, koji se svalio na nas kao nevalja, dovoljno pametni da se pod njega ne podvučemo kao pod kamion. Da se odmaknemo, neću sad više sa onim Mačekovim paralelama o stolu za kojim se tuku i tučeju i gdje se pametan čovjek treba maknuti, ali treba promatrati i ne se zaljetati i ne nasjedati na infantilna i nezrela obećanja i politike koje, nažalost, ne mogu biti različitije od onih koje sam gledao, u kojima sam sudjelovao i u koje sam čak i sam kreirao prije 12 godina kao tada hrvatski premijer. To se više neće ponoviti, ali pamtim te ljude. To su bili ljudi hladniji, razboritiji, lukaviji, da sad ne nabrajam imena tadašnjih njemačkih i nekih drugih lidera. Ovo danas ne izgleda na nikaj, kak se neknjiževno kaže. Ne izgleda na nikaj. Ratovi u kojima ginu stotine tisuća, ne računam ranjene i nepovratno osakaćene. Kao 1914. u Velikom ratu. Mladih i ne više baš tako mladih muškaraca, tamo negdje na istoku, što je briselski pametnjakovići vole reći, to je srce Europe. Ne, to vama nije srce Europe. I nemojte govoriti o srcu. To je vama daleko od srca. To je tamo negdje na istoku, jer da vam je u srcu, onda na to ne biste tako hladno i bešćutno gledali. To treba zaustaviti. Upravo zato što je to 1500, 2500 kilometara na istok, može se s takvom demonskom hladnoćom iz dana u dan buditi kao da se ništa ne događa. Mi razliku ne činimo. I ne radi se tu o tome koliko mi možemo doprinijeti u opću bilancu. Ali mi smo dužni sebi, svojoj djeci, svojoj baštini i svojoj povijesti jedan ljudski, ako hoćete, mirotvorni položaj i mirotvorni stav. A on je u ovom trenutku, nažalost, takav da to nije naš rat i da naši ljudi tamo neće ići. I s tim je gotovo. Onaj ko to nije shvatio, onaj ko se nameće i nasiljuje ljudima, u meni će imati protivnika. Neću reći neprijatelja, protivnika. Međutim, to je stanje u kojem se Europa, prije svega Europa, svojom nespremnošću, nezrelošću, vrlo često i glupošću, našla sama i sad je najlakše reći sama si je kriva. Ali mi smo dio tog svijeta, mi ćemo ostati dio tog svijeta, te zapadne Europe i srednje Europe koja se okupila u Europskoj uniji, i mi smo u Europskoj uniji u koju sam, da vas podsjetim, formalno, nakon rada mase ljudi koji su tome doprinijeli, uveo ja 2013. godine. 2013. godine. I u NATO, u kojem sam radio od ranih dana i mladih nogu kao prvi hrvatski diplomat u NATO-u. Sad imam ja malo pravo japajakati. Dakle, imam japajakalo u drugom krugu, pa ću ja malo japajakati i praviti se važan, čisto da bih u ovoj magli nacrtao neki pejzaž koji podsjeća i na mene samoga. Međutim, vremena se mijenjaju, pametni ljudi, pametni gospodari promatraju stvari oko sebe, gledaju bilance, opet kažem, gledaju šta radi konkurencija, jer u svijetu država, svi su konkurencija. Bitno je da ne postanu neprijatelji i tome treba dati vlastiti doprinos koliko je god moguće. Ali konkurencija da, jer opet ponavljam i opet ću,
Jedino je nama stalo do Hrvatske. Jedino je Podravcima stalo do Podravine i drugim Hrvatima, ali i drugim građanima Hrvatske, hrvatskim ljudima. Ali ako se ne pobrineš za sebe, ako ne shvatiš da si jedini ti taj ili ti ta koja brine o svom imetku, o svojoj baštini, o svojoj sigurnosti, o svojoj djeci, o sigurnosti djeci u školama, da se to ne događa već niti u prijateljskoj Ljubljani, a kamoli u Klagenfurtu ili Beču ili Pešti, onda si ti osuđen na poraz, tebe nema. A mi danas kao da imamo na čelu države, i ne samo mi, ljude koji fantaziraju o nekakvoj Europi, nadnacionalnoj Europi. Gledajte, nacionalno je stvarnost. Kom krivo, kom pravo. Postoje nacionalisti, ljudi kojima je cijeli politički program, čiji su bit i bitak u nacionalizmu. Meni i nama nisu. Ali mi smo hrvatski ljudi, velikom većinom Hrvati, mi osjećamo pripadnost toj državi i mi smo svjesni da ta država jedino ovakva ima smisla, a ne kao dio neke velike nadnacionalne konfederacije u kojoj se sve rastapa kao suza na kiši, kao video u kojem se rastapaju boje. To nećemo. I ne samo da nećemo, nego se tako nismo ni dogovorili kad smo ulazili i pregovarali prije 15 godina. I općenito ta stalna potreba da se u Europskoj uniji nešto mijenja, da se nešto reformira, stvara kod manjih nacija. A pod manje nacije računam i one koje su veće od nas i po nekoliko puta veće, stvara nesigurnost, nepredvidivost. A sve što ljudi, sve što žena i muškarac žele je nekakva sigurnost, predvidivost, ako hoćete dosada, sigurnost šta će se dogoditi do kraja dana, predvidivost, opet kažem, da će se dijete sigurno vratiti iz škole s kakvim god ocjenama, ali da će ići u školu i da će ga na kraju pokriti, ispričati mu priču ili će zaspati samo i da će život nastaviti dalje i biti miran kao mlijeko u čaši kad ga gledaš. Smiri se odmah. Druga važna stvar je država u kojoj će pravednost i pravda, koliko puta su kandidati ponavljali taj pojam, pravednost, pravda, čuli smo to mnogo puta, biti nešto što se podrazumijeva samo po sebi. Nešto što ljudi to osjete visceralno u životu, u utrobi, naprosto u želucu, ne u životu. Da stvari ne funkcioniraju. Stvari ne funkcioniraju. Hrvatski sustav javnog zdravstva, što nije moja kompetencija. I o tome ću reći rečenicu. O tome šta predsjednik može, a šta ne može i šta šarlatani i propovjednici raznih boja scijentoloških i tako dalje, nedoslovno scijentoloških, pričaju. Dakle, hrvatsko javno zdravstvo funkcionira na neki način. To je, opet kažem, baština. To je stvarano i građeno i sedimentirano generacijama i to je dobra stvar. Naprosto postoji jedna sekta, velika, ali, ne tako velika, ali utjecajna, muktaroša i grebatora koji žele do kruha bez znoja i bez motike. Jer su vidjeli da je tu gomila novaca i da samo treba zagrabiti kao medo u med, ali bez da te pčele izbodu. Takva vrsta utakmice, takva vrsta pravila je, to bi svako htio, jel tako? Međutim, tako stvari ne funkcioniraju. Ljudi, kada idu kod liječnika, kada idu zbog bolesti ili preventivno, očekuju pošten tretman, očekuju naprosto da će biti tretirani kao i onaj tko ima više od njih. A onih koji imaju više od ostalih u današnjem društvu, u Hrvatskoj nešto manje, ali u svijetu koji diktira ritam, posebno zapadnom svijetu, ima toliko da dominiraju. Svijet se promijenio i u tom pogledu. Nekada je šef ili predsjednik ili izvršni direktor ili član uprave neke multinacionalke, velike međunarodne korporacije, svjetske korporacije, imao plaću koja je bila 20, 30, 150 puta veća od radničke. To je ogromna razlika. To te već čini bogatom osobom. Danas je to puta 20.000. Šačica ljudi drma svijetom. Amerikom. Izbori su gotovi u Americi. Ima predsjednika, onog koji je bio prije 4 godine. Mi tu ne možemo i ne trebamo ništa. To se nas na ovoj verbalnoj razini skoro i ne tiče. Ja sam te stvari komentirao, više neću. Međutim, činjenica je da u Americi, u SAD-u, u našem savezniku, u državi o kojoj Europa nepotrebno puno ovisi, više nego što treba, svojom krivicom, da su na vlasti neki od najbogatijih ljudi na svijetu. To nikad nije bilo. To nikada nije bilo. Na čelu Sjedinjenih Država u pravilu nisu bili jako, a kamoli iznimno bogati ljudi, ljudi iz biznisa.
pri čemu svaka čast biznisu i svaka čast bogatim ljudima i oni koji su svoj imetak, svoje dionice, svoje asete stekli na zakonit način. Ali to nekako do sad nije bio poredak. Dakle, ukazujem na problem. Mali broj nevjerojatno utjecajnih i bogatih ljudi. Ljudi koji imaju nevjerojatno veliku imovinu, ne plaću. Nevjerojatno vrijedne dionice. Imaju veći utjecaj nego ikada u povijesti. To ne može dugo trajati. I to građani, ne kažem narod, građani nekih država neće dugo trpjeti. To je promjena. Ona je temeljita i ona je na lošije, ne na bolje. U tom svijetu Hrvatska se bori za svoj položaj, za svoje mjesto, za obranu svoje zemlje, a ja kao predsjednik Republike, i s time ću završiti jer ovo može trajati u nedogled, a toliko potrebe nema i toliko strpljenja nemam. Mada je strpljenje vrlo moćno oružje, nije ubitačno, ne ubija, ali je moćno. Predsjednik Republike može i smije što smije. Kada vidite predsjednike koji dolaze sa programom, donose program. Dakle, to je drveno željezo. To je živi mrtvac. To je nešto što ne ide zajedno u istu rečenicu. Jer predsjednik koji dolazi s programom da bi bilo dobro, kao iz reklame za Bauhaus ili ne znam koju kuću, da bi bilo dobro, taj vas dolazi iz must. Dolazi vas prevariti. Dolazi vam kao lažni scijentološki propovjednik na vrata za siromašne, ne za bogate, sa pričom za koju unaprijed zna, ne da unaprijed zna, smislio je trik, falšun, da će vas navući na spiku i na foru. Ne može predsjedniku obećavati stvari za koje nema ingerencije i ja ne tražim ingerencije, ali ne dam da se dira u ono što je ustavotvorac odredio kao zakon. I moj program je Hrvatski ustav, bez obzira na neke ustavne suce koji to više nisu. Sad ćemo gledati drugčiju priču, nadam se. Dakle, moj program je Hrvatski ustav i ja ga tumačim, kako ga tumačim? U najboljoj vjeri, iskustvom čovjeka koji radi ovaj posao i živi ovaj život desetljećima, koji ima i par dana škole, i to pravne, i političke, i svake druge, i koji naravno priznaje da postoje i druge institucije, i Ustavni sud, koji nisu birali hrvatski građani. I koji može sutra reći što god hoće, ali ja se svojih stavova ne odričem, a želim neskromno vjerovati da sam zbog načina kako ih tumačim i kako ih primjenjujem, ovoga puta i dobio nekakvu skromnu podršku od ljudi i da je ljudima to jasno. Građani znaju, ljudi razumiju. I zato nema nikakvih prijetnji. Kao što sam ih se ja slušao i naslušao prije 5 godina od primorčevog feudalca koji je obećavao tvrdu, kak je rekao, tvrdu koaliciju, ko tvrdo kuhano jaje. Kaj to uopće znači, mislim, tvrda kohabitacija, koja ne postoji u hrvatskom političkom i pravnom sustavu. Dakle, prijetiš, u startu prijetiš, imaš pečat, imaš potpis, štambilju, imaš novac, kaj ti ja mogu? Šta ti ja mogu? Ja mogu samo govoriti. Ja mogu biti hrvatski jasnogovornik. Osoba koja neće dopuštati da se ljude sluđuje, da ih se sluđuje, kao u klasicima Hollywooda pred Drugi svjetski rat, više primjera danas velikih filmova, gdje ženu muškarac pokušava uvjeriti da je sve fenomenalno, da je sve savršeno i da je u stvari sve izmislila. Ali on je propalica, silovatelj, bludnik i na kraju stvar završava loše kad od ljudi radite budale na takav način. Ne, naravno, ovi atribute koje sam naveo se odnose na ove dečke o kojima je tu riječ i to je bilo čisto radi stilskih figura, a ne radi njih osobno. Mi moramo... I zato još jednom molim ljude da 12. u nedjelju, kakvo god vrijeme je bilo, dođu na biračka mjesta, da mi daju podršku, ne zato da ponizim protivnika, nego zato da damo jasan signal kako više ne može, da nam trebaju nekakve promjene, ne radikalne promjene, ne revolucija koja se uvijek izmakne kontroli i rađa patnju i bol i nepravdu, nego razumne promjene, promjene s kojima možemo živjeti, naprosto vraćanje u ustavno korito, u maticu, u talveg, u onu sredinu toka, kako je zamišljeno i kako je predviđeno i kako je funkcioniralo godinama u ovoj Hrvatskoj,
dok se neko nije sjetio da bi on sve, da bi on odlučivao o svemu. Prokletstvo nekih ljudi je u tome što sam i ja radio taj posao i živio taj život i neki od mojih suradnika su danas i ovdje u publici, tada već iskusni i zreli ljudi. I zna se što sam i kako sam radio tada. I zna se da od političke moći koju sam dobio na izborima tada nisam radio toljagu, nisam radio čekić i da nisam ljude gledao iz perspektive ne orla nego čekića. A znate koja je perspektiva čekića? Čekić kad pogleda prema dolje kaj vidi? Čavle. I čekić mora ići po čavlima. Dakle, naprosto lideri ne smiju biti čekić. One moraju biti neki drugi instrumenti. I pila, nekad i čekić. Ali to mora biti široki inventar alata, a ne samo jedno. I zato za Hrvatsku u kojoj će se ne znati pravila, jer ona se znaju, u kojoj će se poštivati pravila, u kojoj će se glasati pošteno, a izgleda da nismo puno fulali, i inače je hrvatski sustav glasanja možda malo staromodan, ali barem ne ostavlja prostora dilemi i nedoumici jesu li izbori stvarno završili ovako. Tu i tamo se malo kraducka, znamo ko to radi, ali u principu izbori su čisti. Neka tako bude u drugom krugu. Strpljenja, još malo, moćno oružje od kojeg niko nikada nije poginuo i neće, ali plemenito i jako oružje za jaku, žilavu, promoćurnu i proračunatu Hrvatsku, koju neće voditi fantasti i iluzionisti, razno razni lažni propovjednici koji idu okolo sa kadilom i mašu i obećavaju Bog zna šta, nego razumni ljudi dobrih namjera. Živjela nam Hrvatska, živjela nam Podravina, i do pobjede za još nekoliko dana. Živjeli, hvala vam.